Dobrodošli na kanal Classic Games. Što se lijepo krčka peče, vidimo što je ispod. O, miješano povrće i ispod je pečeno meso. Kasnije će se dodati riža. Znači za ručak brzo pečeno meso, riža i miješano povrće. Dakle, završi, snimit ćemo drugi dio videa. Riža, još malo gotovo. Gotovo, dobar nam tek. Dobar tek i vama, dragi gledatelji, što god jeli. I tako, evo, predobro izgleda. Brzo pečeno meso, riža i miješano povrće i salata, kupus salata, pozdrav.